Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o površini paralelograma i uradit ćemo najčešće zadatke koji se javljaju iz ove oblasti. Za početak, recimo neka nam je dat neki paralelogram ABCD, mi možemo, ako spustimo ovako njegovu visinu h, da uzmemo ovaj trougao ovdje i da ga prebacimo da on dođe ovdje. Situacija koja se dešava je sljedeća, da će bukvalno taj paralelogram biti pretvoren u jedan prvougolnik. Bukvalno površina ovog prvougolnika koji imamo sa desne strane i paralelograma sa leve je jednaka. A kako mi tražimo površinu ovog prvougolnika? Neka je recimo ovo stranica a i stranica b, mi površinu dobijemo tako što množimo a puta b. Međutim, šta je nama ovdje je recimo ova stranica b za paralelogram, pa to je upravo njegova visina. Znači, površina će biti jednaka, umjesto ovog b ćemo pisati visinu. I sad, paralelogram ima dve visine. Jedna je visina u odnosu na stranicu a, druga u odnosu na stranicu b. Ova što je u odnosu na stranicu a, pisat ćemo da je ha. A šta se dešava s ovom stranicom a kod paralelograma? Pa ta stranica a će također biti i kod paralelograma stranica a. Zašto? Zato što je ovdje bila dužina a. E sad smo mi ostali samo s ovim delićem, jer smo ovaj kusur prebacili ovdje, ali kad ga prebacimo taj kusur i dopunimo ovdje, i dalje ta naša nova stranica će biti dužine a. Znači, paralelogram dobijamo po formuli a puta ha, odnosno proizvoda njegove stranice i odgovarajuće visine. Dakle, formula za površinu paralelograma je a puta ha, a kakav bi bio obim? Mi imamo situaciju da on ima dve stranice koje su dužine a i dve stranice koje su dužine b, i onda bi obim bio, kada saberemo sve te dužine, dakle ukupno imamo 2a i 2b, obim će biti jednak 2a plus 2b. S druge strane, kada nam je dat paralelogram, on može imati i datu u zadatku stranicu b i svoju odgovarajuću visinu HB, onda možemo, pored toga što nalazimo površinu kao A puta HA, ovdje ne možemo iskoristiti za traženje i rješavanje zadataka ovog tipa, nego ćemo koristiti formulu B puta HB. Dakle, kad vam bude dato B i visina HB, koristite formulu B puta HB. Ajmo da uradimo prvi zadatak pod A, kaže izračunaj površinu paralelograma. Ovdje nam je dato AD 80 mm i dato je da je HA 3 cm. Mi znamo da je površina, može se izračunati po formuli A puta HA. E sad imamo ovdje problem, jer nam je A dato u milimetrima, a HA je dato u centimetrima. Tako da je potrebno ove milimetre prebaciti u centimetre. 80 mm je 8 cm. I sad lako to možemo da uradimo. Dakle, P je jednak, umjesto A pišemo 8 cm puta, umjesto h pišemo 3 cm, p je jednako 3 puta 8 je 24 cm puta centimetar je centimetar na kvadrat. I dobili smo površinu paralelograma. Ajmo zadatak pod b. Ovdje je potrebno da izračunamo površinu paralelograma. Dato nam je a i dato nam je ha. Opet koristimo formulu za površinu p jednako a puta ha. E sad možemo ovo da uradimo na dva načina. Možemo da koristimo decimetre i da samo izmnožimo ove brojeve 1,6 puta 1,8, a možemo to i da prebacimo u centimetre. 1,6 decimetra je 16 centimetra, 1,8 decimetra je 18 centimetra. Dakle, možete i u centimetrima bi površina bila jednaka 16 centimetra puta 18 i samo to izračunate pa kako god vam više odgovara. Ajmo, ja ću na primjer ovo, pošto ovo malo teži način, imamo decimalne brojeve 1,6 puta 1,8, 6 puta 8, 48, 8 pišemo 4, pamtimo, 6 puta 1, 6 i ova 4, 10, 1 puta 8 je 8, 1 puta 1 je 1, osmicu ovdje prepisujemo, 0 plus 8 je 8, 1, 1, 2, dakle površina je 2,88 decimetra kvadratna, ovdje smo Ovdje smo stavili zapetu, posljednje imamo ovako dve decimale zato što smo ovdje u proizvodu imali 1 + 1, ovdje jedna decimala, ovdje jedna u proizvodu, ukupno 2, a da ste ovako ovdje množili dobili biste da je to 288 cm2. Ili ovo kad prebacite iz decimetara kvadratnih u centimetre dobit ćete isto da je to 288 cm2. Zadatak pod C ovdje ima kao stranicu A mešovit broj, a kao H A ima razlomak. Mi površinu tražimo po formuli P = A puta H A, P = 6,2 cm puta 4/5 cm. Sad ovo ne možemo ovako da rešimo, nego ćemo morati ovo da prebacimo u razlomak. Dakle, imat ćemo da je P = 6 puta 3, 18 plus 2, 20, dakle bilo bi 20/3. Ajde, neću pisati sad ove centimetre, puta 4/5. Površina će biti jednaka, ovdje skratimo 25 sa 5, ovdje ostane 1, ovdje 4, dobijemo da je to 16/3, centimetar puta centimetar je centimetar kvadratni, ili to u obliku mešovitog broja kada 16 podelimo sa 3, to je 5 celih, 5 puta 3 je 15 i dobijemo ostatak 1, dakle to je 5,1 centimetara kvadratnih u obliku mešovitog broja. Sljedeći zadatak kaže izračunaj dužinu stranice B paralelograma ako je površina jednaka 2,56 metara kvadratnih, a HB = 0,08 metara. Dakle, mi imamo formulu da je P = A puta H A. Ako hoćemo da nađemo recimo A iz ovoga, dobijemo tako što P podelimo sa H A. Ili ako hoćemo H A da nađemo, dobijemo tako što P podelimo sa A. Slično i sa formulom P = B puta H B. Ako hoćemo da dobijemo B, to je jednako P podeljeno sa HB, ili ako hoćemo da dobijemo HB, to je P podeljeno sa B. Dakle, možemo da koristimo sve ove formule u izradi ovih zadataka, s obzirom da je nama B nepoznato, mi ćemo tražiti kako B da dobijemo pomoću HB i P. Dakle, B možemo da dobijemo pomoću HB i P na ovaj način. Dakle, B će biti jednako P podeljeno sa HB, odnosno B će biti jednako 2,56 metara kvadratnih podeljeno sa 0,08 metara. Sad ovo može da se uradi na više načina, možemo da delimo ovako metre kvadratne sa metrima direktno, a možemo to i da prebacimo u manje jedinice, recimo ne znam, decimetre ili centimetre, sve jedno je, ali ja mogu recimo ovo ovako da ostavim, znači možemo ovo da proširimo, s obzirom da su nam ovdje decimalni brojevi, ne možemo da ih podelimo, možemo da proširimo ovako sa 100 i dobit ćemo da je to 256, isto što i 256 podeljeno sa 8. B jednako je sad sa strane, negdje začunamo koliko je 256 podeljeno sa 8. 25 podeljeno sa 8 može 3 puta, 3 puta 8 24, ostaje 1, spustimo šesticu, 16 podeljeno sa 8 2, dakle to će biti 32 metra, a mogli smo ovo da uradimo jer da prebacimo recimo u decimetre kvadratne, znači u decimetre kvadratne bi bilo 256 decimetara kvadratnih podeljeno sa 8 decimetra, isto se dobije ili u centimetre, bilo bi ovako 25.600 centimetra podeljeno sa 800, ili može to se stavi ovako kao kroz razlomačku crtu, pa bi se skratile ove nule i bukvalno opet se dobije 256 kroz 8, odnosno 256 podeljeno sa 8. Ajmo sada da uradimo ovaj zadatak. Kaže, potrebno je da izračunamo visinu paralelograma ako je P = 7,1 cm2, A = 1,8 cm, dakle HA će biti jednako znaku pitanja. Mi znamo da HA možemo da dobijemo po formuli P podeljeno sa A, odnosno HA će biti jednako 7,1. Ajde, izbjeći ću pisanje ovih centimetara kvadratnih i centimetara, podeljeno sa 1,8. Sad ovo možemo da uradimo na više načina, ili u obliku decimalnih brojeva ili u obliku razlomaka. Ajmo recimo u obliku razlomaka, 7 puta 5, 35 plus 1, 36, dakle to bi bilo 36/5 podeljeno sa 1,8. Stvarajmo i ovu razlomak, ovo bi bilo 18/10. U obliku razlomka o čak možemo i da skratimo sa 2, pošto 18/10 je deljivo sa 2. Dakle, to je 36/5 podeljeno sa 18 podeljeno sa 2, 9, 10 podeljeno sa 2, 5. h će biti jednako, ovdje direktno možemo delimo 36 podeljeno sa 9 je 4, 5 podeljeno sa 5 je 1, dakle h je 4 kroz 1, odnosno samo 4 cm. To smo isto mogli da uradimo i pomoću decimalnih brojeva, znači u obliku decimalnog broja bi ovo bilo 7,1/5 je 7,2, a ovo 1,8 prepisujemo i to proširimo sa 10, znači bukvalno bismo delili 72 sa 18 i opet bi se dobilo da je u pitanju 4 cm. Sljedeći zadatak kaže površina paralelograma je 19,2 cm2, potrebno je da nađemo njegov obim ako stranica A ima dužinu 4 cm i HB je 4,8 cm. Sada dakle ovdje želimo da nađemo koliki nam je obim, obim se traži po formuli 2a plus 2b, odnosno mi sad ovdje imamo koliko nam je a, ali nemamo datu u zadatku koliko nam je b. Kako to b možemo da nađemo? Pa imamo od ostalih podataka p i hb. I onda b možemo da nađemo tako što p podelimo sa hb. Odnosno b će biti jednako, p je 19,2 cm2, to treba se podeli sa hb, hb nam je 4,8, b je jednako, ova ćemo da proširimo sa 10 da bismo se oslobodili decimalnih zareza, dakle to bi bilo 192 podeljeno sa 48, b je jednako, koliko puta se 48 sadrži u 192, da probamo možda 4 puta, da vidimo 48 puta 4, 8 puta 4, 32, 2 pišemo 3, pamtimo 4 puta 4, 16 i ova 3 što smo pamtili 19, dakle stvarno se sadrži 4 puta, dakle b će biti jednako 4 cm. Onda kad smo dobili koliko je b, samo ovdje ubacujemo obim jednak 2 puta a, a nam je 4 plus b 2 puta b nam je također 4 cm, obim će biti jednak 2 puta 4 je 8 plus 2 puta 4 je 8, obim će biti jednak 16 cm. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.